Isus je rekao, moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima. Ali sada moje kraljevstvo nije odavde. Biste li dopustili kralju da vlada vama? Pa, odgovor ovisi o karakteru kralja, jesam li u pravu. Velika je razlika je li kralj diktator ili sluga. Na primjer, kada usporedimo Vortigerna iz filma Kralj Artur i Aragona iz Gospodara prstenova, tu razliku možemo prilično dobro vidjeti. U jednom trenutku u filmu Vortigern kaže: pokazat ću im moć, pokazat ću im snagu i dostojanstvo. Ti ćeš im pokazati laži, slabost i sramotu. Možda su došli po tebe, ali će otići i imati će trajan dojam o meni. Dopustit ću da mrze, samo dok se boje. Mislim, kada te se stvarno boje, to je najopojniji osjećaj koji čovjek može imati. Sila nečeg gotovo neopisivog kreće se tvojom krvlju i potpuno te obuzima. Nasuprot tome, čujmo što Aragon ima za reći tijekom svoje krunidbe. Ovaj dan ne pripada jednom čovjeku, nego svima. Hajdemo zajedno ponovno izgraditi ovaj svijet da bismo ga mogli dijeliti u danima mira. Nekada je kraljevstvo počelo i umrlo s kraljem. Bio je to ponavljajući ciklus kraljeva koji je sa sobom donio novo kraljevstvo. S našim načinom razmišljanja ne možemo razumjeti pravo kraljevstvo jer ono u našim danima ne postoji. Tada je kralj imao apsolutnu vlast. On je stvorio zakone, on je donosio odluke i svi mu se trebali pokoravati i slušati ga. Opet, biste li voljeli živjeti u kraljevstvu? Ovisi o kralju, zar ne? Ili, zapravo, možda i ne. Jer, kada se osvrnemo u prošlost, vidimo samo previše kraljeva koji su zlorabili svoju moć da porobe svoje stanovnike kraljevstva i vrlo malo kraljeva koji su dobro vladali. Stoga možemo misliti da je demokracija najpravednija vlada koju možemo imati. Nažalost, i u demokraciji je prisutna zlouporaba ovlasti. Ali što ako stvarno postoji osoba koja bi bila apsolutno pravedna i dobar kralj? Danas vam mogu reći da taj kralj doista postoji. Ime mu je Isus. Isus je rekao da njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta. I doista, pogledamo li vrijednosti njegova kraljevstva, možemo otkriti kraljevstvo za koje je vrijedno umrijeti. U Isusovo vrijeme ljudi su mogli svjedočiti kako su slijepi progledali, hromi prohodali, oni koji su imali gubu bili očišćeni, gluhi čuli, mrtvi uskrsnuli, a dobra vijest navještana siromasima. Isus je propovijedao da, ako čovjek želi biti prvi, treba biti zadnji i pustiti da ga drugi prođu. Bolje je biti ponizan nego ponosan. Rekao je da trebamo Boga i druge voljeti kao volimo sami sebe, da oprostimo uvijek. Rekao je ljudima da budu kao djeca, jer njihovo je njegovo kraljevstvo. Oni koji su krotki, milosrdni, mirotvorci i čista srca stanovnici su njegova kraljevstva. Propovijedao je da se odvrate od zla kako bi dobili državljanstvo za njegovo kraljevstvo. Njegova glavna svrha je transformirati nas iz Voltigerna u Aragona. Trebamo biti veleposlanici njegovog kraljevstva ovdje na zemlji. S Isusom je došlo i počelo kraljevstvo nebesko na zemlji, jer vječni, sveti, svemoćni kralj došao je nakratko boraviti na zemlji. A kroz njegovu smrt i uskrsnuće, njegovo je kraljevstvo uspostavljeno zauvijek otkupljivanjem onoga što je izgubljeno. Njegovo kraljevstvo nije počelo samo s njim. Isus je kraljevstvo koje je postalo tijelo. Dakle, s dobrim kraljem imati ćemo najbolje kraljevstvo, ali s lošim kraljem bit će nam najgore. Isus, kao kralj, uvijek je pravedan. On nije pokvaren. Kao kralj dao je vlastiti život da spasi svoj narod. On im donosi ozdravljenje, slobodu i blagostanje i brine se o njima jer bezuvjetno ljubi svoj narod. I neposredno prije svog razapinjanja ovaj kralj nad kraljevima kleči pred svojim učenicima
i pere njihove prljave, znojne noge. Takav je Isus, kao kralj. Ovako izgleda njegovo kraljevstvo, mjesto koje se treba proširiti na zemlji i koje je zaista prekrasno za život. Ali što znači učiniti Isusa svojim kraljem? To je tražiti njegovu volju i razumjeti kakvo je njegovo kraljevstvo. Želi li Isus da cijeli dan gledamo Netflix? Smije li Isus govoriti u moje odnose, u moje navike, u moje donošenje odluka i u moje planove za budućnost? Smije li me preobraziti? Hajdemo razmišljati o ovome i saznati. Jer, doista, nijedno ljudsko biće ne može biti pravedan i savršeno dobar kralj nad našim životima, pa ni mi sami, jer često ne znamo što je zapravo najbolje za nas. Moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta.